Dragi četvrtaši, dobar vam dan i dobrodošli u školu na trećem. Vjerujem kako s nestrpljenjem iščekujete našu učiteljicu Gordanu. Gordana, učiteljica, gdje ste? Halo, dobar dan. Djeco, čujete li me? Danas nema nastave, nema zadaće, ali nema ni vaše pošte. Ma šalim se, tu učiteljice. Sam. Iako nije 1. travnja, slobodno se malo našalimo. Ali evo, Majo, sad kad me već nije bilo, mene baš zanima, bi li ti mogla odraditi ovaj moj učiteljski posao? Vaš posao? Da. Ne bih se usudila učiteljice nikako. Mislim da za to postoji ipak škola i fakultet, stoga taj posao prepuštam vama. Aha. Znači, ja da nastavim danas raditi sa djecom, čitati, pisati, računati, ali pošto možemo zajedno pogledati. Radove, može. Da. Eto, krenut ćemo. Ajme, divan crtež. Da, ovdje u stvari spašavamo jednu mamu koja je zaboravila poslati rad svoga djeteta, pa nas je molila eto da napokon objavimo ono što je ona zaboravila poslati, pa da evo Andre iz Malog Lošinja bude sretan. Evo, objavili smo rad. Ovdje imamo mnoge radovi koji nam predlažu kako se riješiti straha. Mm-hmm. Odlični načini. Evo, Lana iz Kutine je to posve detaljno opisala kako je to riješila uz pomoć svoga djeda. Luka predlaže jedan balon, zanimljivo. Mm-hmm. Evo, u 5 koraka nam i Ajla iz Zagreba isto navodi kako riješiti strah. Evo, hvala Ajla što si nam napisala kako se izgovara tvoje ime, jer imaš malo neobično ime. Hvala ti puno na tome. I sada imamo umne mape. Prekrasno. Tako je. Mape sve s fotografijama. Da, jako da. Lijepo. Znači, sve je pojašnjeno vezano uz životinje. Imamo i zrak i atmosfera. Evo, tako je. Jednu umnu mapu. Pa imamo pjesmicu Čudan dan. Barbari. Prekrasan crtež od Barbare iz tako. Bukovlja kod Slavonskog Broda. Sastavak. Od Erike iz Zaboka. Prekrasna jesenska šuma. Ali imamo, uistinu prekrasno. Tako je. Petra je nacrtala stablo, ali imamo i proljetnu šumu. Divno. Meni se najviše sviđa ova ptičica. Aha, odlično. Ovaj rad je pravo umjetničko djelo koje je poslala Lucija iz Karlovca. I imamo rad Ivana iz Blata koji nam je u stvari pojasnio što je to kumpanjon. Tako. Meni Lucin rad izgleda kao da je rad nekog akademskog slikara. Nisam kritičar, ali uistinu jako lijep rad. Je, odlično. I naravno, još imamo i pjesmicu o godišnjim dobima koju je poslala Ana. I Maksim iz Zagreba, isto rad, jako lijep, poseban, krasan. A naravno, sve radove i preostalih razreda možete pogledati na ovim poveznicama koje se nalaze na školi na trećem. Pa pogledajte i saznajte što još i drugi učenici rade, a ne samo učenici 4. razreda. Sad hrvatskog jezika započet ćemo jednom slagalicom koja će nam u stvari na neki način kazati što ćemo mi to danas raditi na satu hrvatskog jezika. Pa ću ja krenuti u slaganje. Prvo ću krenuti s ovim dijelom koji prikazuje nebo. Nekako mi je logično da je to na vrhu. Ovdje mi se sakrila jedna slagalica. Evo ga, složili smo gornji dio. E sad trebamo složiti preostale dijelove. Pretpostavljam da već uviđate da sam u stvari složila jednu lijepu sliku. Sliku Vladimira Dolenca, a slika prikazuje proljeće i nastala je 2012. godine. On je inače slikar naivne umjetnosti, naivni slikar, ali to ne znači da je on naivan i da vjeruje drugima, da je lako vjeran, pa zato kažemo da je on slikar naive, nego je on umjetnik kao i još niz drugih umjetnika koji nisu završili školu likovne umjetnosti, nego su samouki, a on spada slikarima naive, čija se galerija nalazi u Hlebinama kod Koprivnice već 50 godina i tamo, osim
njegovih radova. Možete vidjeti i radove drugih slikara naivne umjetnosti, kao što je i Franjo Mraz. Evo ovdje vidimo njegov jedan rad, Polje ledvenice, Kraj hlebina. Isto tako i slike poznatog slikara naivne umjetnosti Ivana Generalića, čije ćemo radove vidjeti i tijekom prezentacije. Sada sigurno mislite kako ćemo na satu hrvatskog jezika ili govoriti o hlebinama ili ćemo govoriti o slikarima naivne umjetnosti. E pa niste baš u pravu. Sada vas molim, ako imate pored sebe geografsku kartu, da na karti potražite Koprivnicu. Jeste? E sad, pored Koprivnice u blizini nalaze se i hlebine. I kad to zajedno pogledate gdje se nalaze ta dva mjesta, trebali biste otkriti područje gdje se nalaze, a nalaze se u Podravini. Tako je. E pa, mi ćemo danas čitati poeziju koja se odnosi na Podravinu. Napisao je također čovjek koji se preziva Dolenec, ali ovaj puta je to Miroslav Dolenec Dravski, a pjesmica se zove Moja Podravina. Pjesmica je pisana kajkavskim narječjem. Ja ću je pokušati pročitati onako kako se izgovara, iako brojne riječi nisu ni meni baš poznate, iako je moje narječje kajkavsko narječje. Pa ako želite čuti kako to izgovara Podravac, onda poslušajte to na stranicama Škole na Trećem gdje imate poveznicu, a sada ću ju ipak pročitati ja. Moja Podravina, Miroslav Dolenec Dravski. Krov do krova je narendan, paprika na koncu. Lešće mi se Podravina kak vedrica v soncu. Čez ravnic prek mekot curi pot bel kak bela melja. Od goric prek šenic, prek šikarja i mrtvic vzdožnu zdravo pelja. Diši šuma, diše brazde, korenje i loke. Prigrnja me kraj moj k sebi kak mamine roke. Hižak hiži glavo svojo prigiblje prislanja. Gori v zrnju, švasti v senu, žveni znoju, kipi v grozdju, trepće moja Podravina kak krušna struganja. Tak bi rada mazil lica tvoja, tak lepa si kak je čudo, Podravino moja. Sigurna sam da vam se pjesmice svidjela, ali ćemo sada i objasniti neke riječi koje vam nisu možda jasne, naročito ako ne govorite kajkavskim narječjem. Pa ćemo pojasniti što znači riječ narendan, znači poredan, lešći, znači blješti ili sjaji, vedrica je posudica, soncu je suncu, mekota je oranica, pot je put, melja je brašno, mrtvic je ustajala voda, odnosno lokva, vdož znači uz ili uzduž, duž, nuz je niz, a loke su lokve. Prigrinja znači grlime ili privijame, a hiža je kuća, prigiblje znači prigiba se, saginje se, švasti znači šušti, žveni znači ječi, a struganja je velika drvena zdjela. Sada, kada smo pojasnili značenje pojedinih riječi u ovoj pjesmici kajkavskog narječja, riješit ćemo zajedno i kviz znanja koji se odnosi na tu pjesmicu. Pa ćemo krenuti u zajedničko rješavanje. Trebamo odrediti književnu vrstu. Jesam li čitala bajku, pjesmu ili igrokaz? Čitala sam pjesmu, tako je. Kojim zavičajnim govorom je napisana ova pjesma? Čakavskim, štokavskim ili kajkavskim? Odgovor je kajkavskim. Treće pitanje kaže: odredi temu pjesme. U pjesmi je iskazana ljubav prema Podravini, ljubav prema Posavini ili ljubav prema Podunavlju. Iskazana je ljubav prema Podravini, tako je.
Što znači riječ lešći? Znači li to zuji ili zveči nešto, nešto pada ili pljušti ili nešto sjaji, blješti? Odgovor je sjaji, odnosno blješti. Dok mi tako odgovaramo, nama padaju latice sa cvijeta dok ne odgovorimo do zadnjeg pitanja. Što znači riječ mekot? Kada smo čitali značenje riječi, možda ste upamtili, znači li to oranica, travnjak ili vinograd? Znači oranica, tako je. Što znači riječi prigrinja me, miluje me ili gleda me, gura me, udaljuje me i privija me, grli me? Prigrinja znači privija, grli me. Koje izražajno sredstvo je u stihovima curi pod belkak melja? Bila bi usporedba jer se put uspoređuje sa izgledom bijeloga brašna, pa je to usporedba. Što pjesnik upotrebljava u stihovima? Hižak, hiži, glavo, svojo, prigiblje, prislanja. Usporedba ili personifikacija? S obzirom da kuća prigiba svoju glavu, prislanja, onda bi to bila personifikacija, tako je. Komu se pjesnik obraća u zadnjoj kitici? Obraća li se majci, Posavini ili Podravini? Obraća se svojoj dragoj Podravini. Treba li njegovati i voljeti svoj zavičajni govor? Mislim da tu nema uopće rasprave i puno razmišljanja o točnom odgovoru. Znamo svi da trebamo njegovati svoj zavičajni govor. To je dio naše baštine. I mi smo sada odgovorili na sva pitanja. Ja sam sigurna da bi brojni od vas željeli posjetiti Podravinu, pogledati galeriju naivne umjetnosti. Sada to trenutno ne možemo, ali moći ćemo jednog dana otići na putovanje. A da bismo uspjeli otići na putovanje, moramo biti u dobroj fizičkoj kondiciji. Zato ćemo sada ići na tjelesnu i zdravstvenu kulturu da budemo fizički spremni za buduća putovanja. Bog, djeco, ja sam Dario i danas ćemo vježbati zajedno. Ja ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture, a imamo iznimnu čast što je danas s nama jedan vrhunski sportaš, svjetski prvak iz 2005. godine, Stjepan Božić. Stjepane, hvala što si tu. Dobar dan. Dobar dan. Ovako ćemo. S obzirom da je danas tema boks, vježbat ćemo i boksat ćemo sa Stjepanom, ali ja mislim za početak da je najbitnije da se dobro zagrijemo. Apsolutno. Znači, za početak je vrlo bitno se zagrijati da ne bi došlo do nekih ozljeda ili nekih neočekivanih situacija koje ne želimo da se desi. Ajmo krenuti. Može. Znači, krenut ćemo od vrata. Vrtimo glavu u jednu stranu. Druga strana. Pretpostavljam da je strašno bitno da dišemo dok izvodimo ove zadatke. Apsolutno. Vrlo je bitno pratiti svaki pokret i sa disanjem. Ok. Idemo sada glavu na jedno rame, na drugo rame. Napred, nazad. Dobar. Idemo sada zagrijati ramena. Kruženje ramenima prema naprijed. Osjetiti stezanje ramena i mišića oko ramena. Jedno prema nazad. Vrlo je bitno svaku vježbu tu zagrijavanje izvoditi opušteno i mekano. Znači, nema nikakve krutosti. Dobar. Idemo sada zagrijati rameni pojas i ruke. Može. Znači, idemo jedna ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana. Primijetite da je Stjepan stalno na prstima, da je u kretanju.
i pripremamo se za kasniju izvedbu samih udaraca u boksu. Druga ruka je jedna strana. Ista ruka, druga strana. Dobar. Idemo plivati prema naprijed. Znači, opet smo na prstima, popušteni smo. Dišemo. Druga strana. Unatrag. Dobar. Ok, sad smo se još malo zagrijeli, možemo malo bolje zagrijeti ta ramena. Idemo sa skokom. Jedna strana. Dobar, druga. Unatrag. Dobar. Idemo struk. Jedna strana. Druga. Idemo lijevo-desno. Spuštamo ruke. Niz butine skroz do koljena. Dobar. Idemo napred-nazad. Ok, idemo lijevo-desno, napred-nazad. Lijevo-desno, napred-nazad. Dobar. Idemo malo istegnuti noge. Znači, spustimo se. Istežemo obje noge. Nakon toga prebacimo težište na... Možemo na lijevu nogu. Istežemo lijevu nogu. Nakon toga istegnemo desnu nogu. Nakon toga sjednemo dole sa laktovima, raširimo koljena. Ok. Super. Jesmo spremni? Mislim da smo spremni. Za glavni dio. Može? Je. Ok. Osnovni direkt u boksu je... Osnovni udarac u boksu je direkt, pardon. Malo sam pomiješao. Idemo raditi direkte. Ali ono što je prije svega bitno, prije tih samih udaraca rukom, da napravimo kretnju nogom, okay, koja je potrebna za pravilan udarac rukom. Znači, stanemo u gard, ruke su opuštene i prebacujemo težinu sa desne na lijevu. Radimo to na izmjence. Krenemo. Težina s desne, težina na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, slobodno malo ubrzamo. Hop, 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 hop. Bravo. Vrlo bitno je da smo na prstima. Ok, mislim da si spreman sad za jedan nivo dalje. Može. Stavimo ruke u gard. Desna ruka je na desnom obrazu. Lijeva ruka je malo ispred nje i malo je povišena. Idemo, znači, raditi sa nogama ovo što smo prije radili. Mm-hmm. Prebacivati težinu sa desne na lijevu. Idemo. Lijeva, desna. Lijeva, desna.
slobodno ubrzamo. I ubacujemo polako ruke. Znači, kad idemo naprijed, ide ruka. Ruka se ispucava. Bravo. Ok, to je lijeva. Idemo desnu probat. Prije nego što ispucamo desnu ruku, znači u gardu smo, sjednemo na desnu nogu i onda prebacujemo težinu na lijevu nogu i u isto vrijeme ispucavamo desnu ruku. Znači, sjednemo na desnu, sjednemo na lijevu, ide desna ruka. To izgleda ovako. Vrlo je bitno disanje. Znači, dišemo na način, svaki put kada je udarac, onda je izdah. Ajmo ubrzat. Idemo probati ubaciti na izmjence lijevu, desnu. To isto možemo probati u parovima. Ako imate brata ili sestru, možete to probati u parovima napraviti. Evo, sad ćemo kolega i ja to napraviti u parovima. Stjepane, ja mislim da smo dobro odvježbali. Ja mi ćemo ovdje, ja isto. Napravit ćemo malu pauzu, vidimo se kasnije. Naše putovanje u gospodarstvo brežuljkaste Hrvatske započet ćemo prekrasnom fotografijom slike Ivana Generalića Povratak s paše. Što se tiče gospodarstva brežuljkastog kraja, reći ćemo da se ljudi bave poljodjelstvom, odnosno poljoprivredom, vinogradarstvom i vinarstvom. Također bave se i turizmom, stočarstvom, šumarstvom i industrijom. O svakoj od ovih grana reći ćemo nešto u sljedećem dijelu. Prvo ćemo krenuti s poljodjelstvom. Što se tiče poljodjelstva, najviše se uzgajaju kukuruz od žitarica. Ima nešto i pšenice, ali kukuruza puno više. Uzgaja se kupus i krumpir. I ove poljoprivredne kulture uzgajaju se na manjim zemljišnim posjedima. Što se tiče voća, uglavnom se uzgajaju šljive, jabuke i kruške. Voćnjaci na kojima se uzgajaju uglavnom se nalaze u blizini domova, odnosno kuća. Za oni koji žele znati više, ovdje sam pripremila neke podatke koji se odnose na Podravinu, a kaže ovako, u Podravini postoje rasadnici u kojima se mogu kupiti stare vrste, odnosno sorte, hrvatskih voćki. Može se kupiti 150 vrsta različitih jabuka, znači 40 sorti krušaka, 40 sorti šljiva i 40 sorti, odnosno vrsta marelica. Isto tako možete tamo pronaći 30 vrsta trešanja, 20 vrsta višanja i 20 vrsta bresaka, a između ostalog u ponudi se nalaze i mušmule, dunje, dud, odnosno
morva. Sigurna sam da niste ni znali da postoji toliko različitih vrsta jabuka, krušaka, šljiva, marelica, trešanja i višanja. E, sada smo došli do gospodarske grane vinogradarstvo, koje podrazumijeva uzgoj vinove loze, i vinarstvo, koje podrazumijeva preradu grožđa u vino. Velik dio stanovništva brežuljkaste Hrvatske bavi se upravo tim gospodarskim granama, zato što su brežuljci okrenuti prema osunčanim stranama, južne strane, koje su pogodne upravo za vinogradarstvo. Na našoj slijepoj karti, na našoj karti imamo i označena područja gdje se stanovništvo najviše bavi vinogradarstvom i vinarstvom. Evo, ovo je moj kraj, Jaskanski kraj, koji ima brojne vinograde i vinsku cestu. Isto tako tu je Štrigovsko vinogorje, koje pripada Gornjem Međimurju, Kutjevačko vinogorje, to su južni obronci Papuka, i Moslavačko vinogorje na južnoj strani Moslavačke gore. Upravo ti vinogradi i prerada grožđa u stvari omogućuje i razvoj turizma, jer ljudi dolaze na domaćinstva koja se bave vinogradarstvom i vinarstvom, pa ujedno kušaju i hranu, i na taj način razvija se turizam. Što se tiče turizma, spomenut ćemo svakako Park prirode Medvednica, o kojem smo već puno govorili, i spomenut ćemo Geopark Papuk. Osim njega, geopark je i na Visu, Viški arhipelag, koji je postao geopark 19. travnja 2019. godine, znači nešto više od godinu dana. Tako da mi u stvari sad imamo dva geoparka u Hrvatskoj koji se nalaze u sklopu UNESCO-ve svjetske mreže geoparkova. Stubičke, Varaždinske, Tuhljinske, Daruvarske, Toplice i Terme Topusko su mjesta gdje ljudi odlaze, gdje se rekreiraju, ali ujedno su to i lječilišta, pa se na taj način razvija i lječilišni turizam. Što se tiče stočarstva, u brežuljkastoj Hrvatskoj stanovništvo se najviše bavi peradarstvom i svinjogojstvom. I to područje ima i pašnjake, tako da, odnosno travnate površine koje su jako zgodne za napasanje goveda, pa su znači pogodni za pašnjačko govedarstvo. Dio stanovništva se bavi šumarstvom, znači gospodarska grana koja iskorištava šume, i to najviše bukove šume. Evo, ovdje imamo i fotografije bukovih šuma, a imamo i prikaz gdje ima najviše bukovih šuma. Evo, ove strelice točno označavaju područja, da na području Zrinske gore, Papuka i Psunja rastu bukove šume. Zatim, gospodarska grana koja također je u brežuljkastoj Hrvatskoj, industrija. Što se tiče industrije, najviše su razvijena prerada prehrambenih proizvoda. Zatim ciglane, znači one se bave proizvodnjom cigle, opeke i crijepova koji su nam potrebni za gradnju kuća. I isto tako pilane koje prerađuju trupce u različite daske, grede koje su nam također potrebne u gradnji. Ovo su gospodarske grane koje su razvijene u brežuljkastoj Hrvatskoj, a mi ćemo sada riješiti i kviz znanja. Ali ja sada pozivam Maju jer ćemo kviz znanja odigrati zajedno. Evo me, učiteljice. Odlično. Ja pozivam učenike da nam se pridruže, a isto tako ih pozivam da kod kuće odigraju taj kviz sa nekim od ukućana. Može vas sudjelovati i više od dvoje. Maja, ja ćemo sada pokazati kako se kviz igra. Evo, ovdje su naša imena. Tim 1 i tim 2. Da, da, Goga i Maja. Nećemo reći jedna protiv druge. Nećemo. Jel tako? Otvarat ćemo polja. Kod svakog polja nalazi se pitanje. Mm-hmm. S druge strane je odgovor. I onda ćemo skupljati bodove. Pozorno sam vas slušala. Meni je brežuljkasti kraj jako zanimljiv. Valjda ću znati. Vi ste prvi. Naravno.
Pa ja mislim da ti imaš prednost, evo ja tebi dajem prednost. U redu. Počet ću sa, evo, jel moramo ići po redu? Ne moramo ići po redu. Bilo koji. Koje polje želiš, onda, Maja? Kako se naziva uzgoj vinove loze? Vinogradarstvo. A kreni da vidimo. Tako točno. Je vinogradarstvo. Ja ću kliknuti na bod i sad krećemo dalje. Evo, ja ću isto krenuti od 100 bodova. Kako nazivamo uzgoj voća? Voćarstvo, pa da vidimo jesam u pravu. Yeah. Jesam, evo, kliknut ću. Maju, izvoli dalje. Pa hajmo na 200. Hajmo. Navedi naziv grane stočarstva koja se bavi uzgojem peradi. Ništa lakše. Peradarstvo. Provjeri. Evo ga. Odlično. Evo, ja ću kliknuti na tvoje ime. Krenut ću sada ja. Ajde, ja ću za 200. Skoro sam rekla 200 kuna za 200 bodova. Kako se naziva preradba grožđa u vino? Pa ja to moram znati. Naziva se vinarstvo. Vi ste iz tog kraja gdje je... Naravno, tako je. Boga je to vino ja možem. Nisam si bodove, moram se vratiti, moram si dati bodove. Evo, Maja, sad možeš ti. Okreni, molim te. Pokušat ću sa 300. Riskirat ću. Može. Navedi bar dva vinogorja brežuljkastih krajeva. Dakle, vaše, Jaskansko i trebam pomoć, djeco. Ne znam. Možda na K. Kutjevačko. Ma eto. Evo ga. Evo, bravo, Majo. Oni su ti 4. Moslavačko, Kutjevačko, još 3. Ali bilo je dovoljno samo dva. Ja ću ti kliknuti. Izvukla sam se. Jesi, odlično. Bravo, Majo. Evo, ti si za 300 bod, pa ću sad i ja onda za 300. Navedi naziv grane stočarstva koja se bavi uzgojem svinja. Ma lagano, svinjogojstvo. Mm-hmm. Bodove. Evo. Mislim da smo u ravnopravnom odnosu. Jesmo. Izvali. Pa evo, još, evo, ja ću još 400. Navedi naziv grane stočarstva koja se bavi uzgojem goveda. Pa to je lako, govedarstvo. Provjeri. Odlično. Evo, ja ti pišem. Skoro, skoro sam sebi. Se pokušavam malo varati. Šalim se. Slučajno, evo ja ću sad za 400. U koju se skupinu ratarskih kultura ubraje kukuruz? To je žitarica. Da vidimo. Evo, točno. Bravo ja. Evo, mi smo u stvari sada lijepo se poigrale. Naravno da tu još ima pitanja, a vi otkrite koja su pitanja i poigrajte se sa svojim ukućanima. Matematiku ćemo započeti provjerom točnosti vaših riješenih zadataka. Pretpostavljam da bilježnice imate ispred sebe i da možemo krenuti u provjeru točnosti. Prvi primjer sam ja riješila ovdje, pa ste vi imali za riješiti primjer 9216 podijeljeno s 42 i trebali ste dobiti količnik 219 i ostatak 18. Sljedeći primjer koji ste trebali izračunati je 55.588 podijeljeno s 22. Rezultat je 2526 i ostatak 16. Posljednji dijeljenik je 94.562. Dijelitelj je bio 64. Količnik koji ste trebali dobiti je 1477, a ostatak 34. Sada ćemo se prisjetiti redoslijeda izvođenja računskih radnji. Mi smo u posljednje vrijeme uglavnom dijelili, ali vi ste do sada učili i pisano zbrajanje, pisano oduzimanje, pisano množenje. Isto tako, naučili ste upotrebljavati zagrade. Danas ćemo ponoviti kako rješavati zadatke u kojima se nalazi više računskih radnji, znači izbrajanje, oduzimanje, množenje i dijeljenje, ali i kako rješavamo zadatke kada se u njima nalaze zagrade. E sada ćemo najprije ponoviti tako da dopunimo rečenice. Ako se u zadatku nalaze sve 4 računske radnje, izračunava se ovim redom. Najprije se... Što se najprije radi? Tako je. Čini mi se da čujem odgovore. Da se najprije množi i dijeli. Tako je. A zatim se zbraja i oduzima.
Kada u zadatku imamo zagrade, najprije izračunavamo izraz u zagradi, tako je, zatim se množi i dijeli, a na kraju se zbraja i oduzima. Odlično. To smo sada ponovili. E sada ćemo to primijeniti i na zadacima. S time da se prisjetimo da ako se u zadatku pojavlja samo operacije zbrajanja, tada možemo zbrajati redom kojim hoćemo. Znači, ne moramo strogo ići po redu. Pri tome pribrojnike udružujemo na onaj način na koji nam je računanje najlakše. E pa to ćemo sad ovdje i pojasniti. Zbrajamo 4 pribrojnika, 26 plus 48 plus 74 plus 32. Ja to mogu združiti drugačije, tako da mi zbroj jedinica daje deseticu, pa je združeno 26 plus 74 u zagradu plus 48 plus 32 u zagradu. Dobivam rezultat 26 plus 74 je 100 i plus 48 plus 32 je 80. 100 plus 80 je 180. Znači, ovo združivanje nam je olakšalo način računanja. Sljedeći primjer. Imamo računsku radnju i zbrajanje i oduzimanje. Ako se u zadatku uz zbrajanje pojavljuje i oduzimanje ili imamo samo oduzimanje u zadatku, tada računamo redom kako piše s lijeva na desno. Znači, ne možemo ništa mijenjati. Pa evo, pogledat ćemo kako je ovo izračunato. Najprije se računalo 26 plus 48 jer tako piše po redu. To je 74 i minus 74 plus 32 računa se dalje redom. 70 minus 74 je 0 i plus 32 jednako je 32. Ako se u zadatku pojavljuje samo množenje, vrijedi isto pravilo kao i kod zbrajanja. Možemo raditi kombinacije kako nam odgovara. Pri tome faktore udružujemo na onaj način na koji nam je računanje najlakše. Evo i primjera. 273 puta 2 puta 5 jednako. Znači, ne moram računati po redu 273 puta 2, nego 273 prepišem, a 2 puta 5 mi daje 10. Daje mi deseticu, pa mi je na taj način lakše izračunati. I 273 puta 10 je 2730, jer znamo da samo s desna pripišemo nulu kada množimo deseticom. Sljedeći primjer. 25 puta 2 puta 15 puta 4 sam združila tako da sam pomnožila 2 puta 15 mi je 30, a 25 puta 4 je 100 i 30 puta 100 je 3000. Mogla sam računati i redom, ali ovako je puno jednostavnije. Ako se u zadatku uz množenje pojavljuje i dijeljenje ili imamo samo zadatak dijeljenja, tada računamo redom kako piše s lijeva na desno. Znači, ne možemo raditi nikakve kombinacije. Pa 56 podijeljeno sa 7 podijeljeno sa 2 računam da najprije dijelim 56 podijeljeno sa 7 je koliko? 8, a 8 podijeljeno sa 2 je 4. E sada ćemo ponoviti ono što smo naučili, odnosno što smo ponovili. Da najprije rješavamo ono što se nalazi u zagradi. Nakon toga množimo i dijelimo, a onda još na kraju zbrajamo i oduzimamo. Pa imamo i primjer takvog zadatka. 35 plus 125 minus 30 je u zagradi, puta 2, minus 29 minus 17 u zagradi jednako. Kako ćemo sad to računati? Najprije ćemo računati što smo rekli. Ono što je u zagradi. 35 ću prepisati. 125 minus 30 je 95. Množim brojem 2, a zagrada 29 minus 17 daje mi razliku 12.
E sad imam zapisano 35 plus 95 puta 2 minus 12, što ću najprije računati u ovom dijelu zadatka. Tako je, najprije ću množiti, pa ću 35 prepisati. 95 puta 2 izračunamo i napišemo da je 190 i minus 12. Kako ću sad dalje računati? Imamo znači zbrajanje i oduzimanje. Sada ću ići redom slijeva na desno, pa ću najprije izračunati da je 35 plus 190 minus 12 jednako 213. I sada ćemo riješiti zajedno. Neće biti teški zadaci, pripremite olovku pa računamo. 324 plus 20 puta 4, evo ja ću zapisati na ploču. 324 plus 20 puta 4 jednako. S obzirom da u zadatku imamo zbrajanje i množenje, prisjetimo se što smo rekli što ćemo prvo u zadatku raditi. Prvo ćemo množiti. Pa ću zato onda broj 324 prepisati. 324 prepisujem. A 20 puta 4 ću pomnožiti. To možemo napraviti i na pamet jer znamo da je 2 puta 4 8, pa je 20 puta 4 jednako 80. I sad ćemo to zbrojiti. 324 plus 80, ne moramo računati pisano, jel' tako? Znamo da je 320 plus 80 400 i plus 4, rezultat je 404. Sljedeći primjer koji trebamo izračunati je... Aha, imamo množenje, dijeljenje i zbrajanje i zagradu, pa ćemo i prepisati 9 puta 49 podijeljeno sa 7. To nam je u zagradi. Dalje nam kaže plus 20. Kad pogledamo ovaj zadatak, imamo više računskih radnji, množenje, dijeljenje i zbrajanje. Što ćemo najprije raditi? S obzirom da imamo zagradu, najprije ćemo riješiti ono što je u zagradi. Pa ću broj 9 prepisati. 9, prepisat ću i znak množenja. 49 podijeljeno sa 7 je 7, tako je. Znači pišem 7, dalje prepisujem znak plus 20 i računam redom. 9 puta 7 je 63 i 63 plus 20 je jednako 83. Evo ga, riješili smo i ovaj zadatak. A naravno, imam pripremljene i zadatke za vas za domaću zadaću. Pa prvi zadatak kaže ovako. Dino je kupio 3 vrećice bombona po 10 kuna i 3 čokolade po 8 kuna. Platio novčanicom od 100 kuna. Koliko mu je kuna ostalo? Zapišemo. Možemo na sljedeći zadatak. Sljedeći zadatak kaže ovako. U svakom od 7 vaza Željka je stavila, u svaku od 7 vaza Željka je stavila 15 tulipana. Njezina mama stavila je 20 crvenih ruža u jednu vazu. Koliko su cvjetova stavile u vaze Željka i njezina mama? Zapisali? I još posljednji zadatak gdje imamo primjere više računskih radnji i primjenu zagrada. Znači zapisat ćemo 14 plus 54 minus 6 u zagradi
podijeljeno sa 6 minus 30 podijeljeno s 2 jednako je. Četvrti zadatak. 9 puta 8 minus 7 puta u zagradi 4 plus 5, zatvaramo zagradu, jednako. I peti zadatak, 8 puta, otvaramo zagradu, 81 podijeljeno sa 9, zatvaramo zagradu, minus, opet otvaramo zagradu, 100 minus 28, zatvorena zagrada, jednako. Jesmo zapisali? Vjerujem da jeste. Osim ovih zadataka, pripremila sam i jedan digitalni kviz koji, ako želite i ako pronađete vremena, odigrajte. Jako je zanimljiv. Evo, ja ću vam pokazati kako izgleda, a vi ćete onda odigrati kod kuće. Znači, imamo zadatak u vidu raketica. Znači, imamo ponuđene zadatke, ponuđeno rješenje i onda vas raketa vodi u daljnje rješavanje zadataka. Pa evo, uživajte i u ovom načinu rješavanja matematičkih zadataka. Draga djeco, evo nas natrag. U društvu smo i dalje sa našim proslavljenim boksačem Stjepanom Božićem. Odradili smo jedan fantastičan set vježbanja. Naučili smo neke važne stvari vezane uz boks, a sada, ja mislim, vrijeme da se dobro istegnemo na kraju treninga. Apsolutno. Djeco draga, kao što je zagrijavanje vrlo bitno i vrlo važno kod početka bilo kakvih sportskih aktivnosti, isto tako i stezanje je čak možda još i bitnije da napravite, zato što to prevenira i ozljede i razno razne istegnuća. Znači, ajmo se istegnuti. Može. Najbitnije je istegnuti ono što nam je najviše radilo. U principu radilo nam je cijelo tijelo. Ali ajmo krenuti sa vratom. Može. Znači, istegnemo vrat u jednu stranu. Ok, idemo druga strana. Ok, idemo stegnuti ruke. Zamislimo da ste sami. Trebate zid. Moj kolega će glumiti zid. Znači, stavimo dlan jedne ruke na zid i lagano, lagano istegnemo ruku. Ako smo u paru, možemo to napraviti zajedno. Može. Znači, stavimo ruke tu. Vrlo je bitno kad izvodimo vježbe i stezanja da smo opušteni, da smireno dišemo, nema zaustavljanja daha, nema ukočenosti. Ok, dobar. Idemo još istegnuti ruke, jednu ruku. Moramo istegnuti tricepse zato jer su u boksu. Oni dosta rade, tako da moramo i njih istegnuti. Jedna ruka, druga ruka. Pa onda na ovaj način. Evo da vidite s leđa kako to izgleda. Druga ruka. Ok. Idemo ruke iznad glave. Nagnite se polako na jednu stranu. Dišite. Druga strana. Dobar. Idemo noge stegnuti. Znači, jedna strana. Pazite na balans. Druga.
Druga. Idemo malo leđa istegnuti. Lagano savijemo noge u koljenima i dodirnemo sa svojim vrškovima prstiju, vrškove prstiju nogu. Istežemo leđa. Ja mislim da je to to. Hvala vam što ste vježbali s nama. Hvala Stjepane. Još jednom, naučili smo puno u boksu, a vi ostanite s nama i vježbajte. Budite tjelesno aktivni. Draga djeca, danas na likovnoj kulturi pričat ćemo o fotografiji. Na to su nas potakli vaši uraci koje nam šaljete, koji su maštoviti, koji su kreativni, ali dogodi se da nisu najbolje fotografirani. E sad, kako bismo izbjegli tu zrnatu sliku, slabo osvjetljenje, male objekte, te vaše radove prikazali na televiziji, ja ću vam sada dati neke upute koje u stvari koriste profesionalni fotografi, ali prije toga ćemo nešto i reći o kompoziciji fotografije. Znači, kompozicija fotografije podrazumijeva način organiziranja predmeta unutar kadra, znači ono što želite na fotografiji prikazati. Služi stavljanju naglaska na ono što na fotografiji želimo prikazati i može nastati u trenutku fotografiranja ili kasnije u laboratoriju. Ovdje su sada podaci na koje bismo mi u stvari trebali obratiti pozornost kad stvaramo svoju fotografiju. Poruka je jasna, manje je više. I ako želimo ovladati kompozicijom na fotografiji, trebamo kontrolirati elemente. E sad, koje elemente postoje na fotografiji i koje bismo mi trebali kontrolirati, odnosno voditi brigu o njima? To su objekti koje fotografiramo, prostor, teksture, boja, sjene, objekti u pokretu, linija horizonta i perspektiva. Kad sve to pogledamo, vidimo da nije baš lako snimiti dobru fotografiju našim mobitelima ili fotoaparatima. Pa ćemo nešto i reći o pojedinim elementima. Iz ovog pravila manje je više. Vidimo da kad je previše elemenata, djeluje zbunjujuće i nezanimljivo. Ako pogledamo lijevu fotografiju, onda vidimo da je tu malo elemenata, ali točno jasno je rečeno što se želi reći ovom kompozicijom fotografije, dok ova druga djeluje pomalo zbunjujuće, naprosto ne znamo gdje bismo skrenuli svoju pozornost. Što se tiče formata fotografije, format je pravokutni plan s dvije dimenzije, znači ima svoju visinu i svoju širinu. Znači da možemo imati tri oblika formata. Možemo imati kvadratni format, zatim možemo imati vertikalni format i horizontalni format. Ovi oblici vam ujedno prikazuju izgled duljine i širine tog formata. Kvadratni format naglašava fotografski jezik autora fotografije i često se koristi kod simetričnih kompozicija i prikazivanja apstraktnih pojmova. Što se tiče vertikalnog formata, vidimo ovaj zeleni pravokutnik, visina je veća od širine. Koristi se kod portreta jer dopušta analizu svih crta lica. I horizontalni format, ovaj prikazan crvenim pravokutnikom, je najprirodniji. Širina fotografije uvijek je veća od visine i često se koristi za prikaz krajolika. Ovdje sad imamo prikaz kako izgleda horizontalni format, vertikalni format i kvadratni format. Što se tiče kuta fotografiranja, imamo različite kuteve. Znači, možemo imati kut gdje nam je vizura u ravnini s objektom. Znači, kamera je u istoj razini s motivom. Doljni rakurs je kada se snima tako da je ispod razine motiva, znači odozdo, a gornji rakurs snima se iznad razine motiva. Kut zenita
je kut gdje u stvari zrake sunca zajedno s kutom fotografije omogućuju da protagoniste, odnosno osobe koje fotografiramo, promatramo pomoću njihovih sjena. Evo, to ćete sada vidjeti i ovdje. Evo, ovaj kut zenita, vidimo jasno da su prisutne sjene. Zatim donji rakurs gdje je snimano odozdo, a gornji je sniman s gornje strane. A prva fotografija nam pokazuje vizuru u ravnini objekta. Što se tiče perspektive, perspektiva može biti linearna i može biti zračna. Linearna, to je vrsta perspektive u kojoj se linije spajaju u jednu, dvije ili tri točke. Vidjet ćete na sljedećoj stranici fotografiju. Ili zračna, postiže se promjenom tonaliteta i izoštrenosti objekata. Vremenskim prilikama poput magle koja doprinosi dubini fotografije. Evo vidimo linearnu perspektivu i zračnu perspektivu. O fotografiji se može reći još puno toga, pa evo ja vas pozivam da onda kod kuće pronađete vremena i pogledate što bi još sve trebalo, na što bi se trebalo obratiti pozornost kada fotografirate i kad radite svoje fotografije. Evo, ima dosta toga, pa evo koga zanima neka prouči, tako da u buduće vaše fotografije budu što kvalitetnije, a mi ćemo ih onda moći objaviti i na televiziji. Evo, stigli smo i do dijela kada biste vi opet trebali biti poduzetnici. Sjećate se, jučer smo imali vezano uz poduzetništvo u nizinskoj Hrvatskoj, a danas biste trebali biti poduzetnici u brežuljkastom kraju. Majo, ti si jučer iznijela svoj prijedlog za nizinsku Hrvatsku. Evo, pozorno prati zadatak za brežuljkastu. Možda ti padne koja ideja na pamet. Pa naučila sam da ima 40 vrsta, odnosno sorti marelica u brežuljkastom kraju. Stoga odustajem od marelica. Ima ih dovoljno, nešto ću novo naći. Dobro. Evo, znači, naš današnji zadatak je u stvari da trebamo povezati sve ono što smo naučili o brežuljkastim krajima, odnosno učenici bi trebali povezati. Prisjetite se prirodno zemljopisnih uvjeta brežuljkastih krajeva, osobito ako se žele baviti djelatnošću koja ovisi o njima. I zabilježiti svoje ideje crtežom, prikazati prednosti i nedostatke. Znači, predlažem da se opet bavite nekakvom industrijom i da nekakvom proizvodnjom i da u stvari to prikažete na svojim plakatima možda ili možda u vidu neke prezentacije, ali da iznesete i koje su prednosti, odnosno nedostaci onoga čime se vi želite baviti kao poduzetnik. Sigurna sam da će vam puno ideja doći na pamet i da ćete naći dosta toga što je prednost, a što je nedostatak. Majo, je li danas se lakše odlučiti čime bi se bavila? Učiteljice, meni jedino padaju mi na pamet ovi termalni izvori. Mm-hmm. Ja bih jako voljela biti poduzetnica pa imati jedne svoje toplice, recimo. Pa mogućnosti da imam termalni izvor u vlastitom vrtu i evo ga, toplice. A dobro. Vi? Što biste pa vi evo, voljeli? S obzirom da živim u Jaskonskom kraju, ja mislim da bi mogla početi razmišljati da se bavim vinogradarstvom i vinarstvom. Pa onda evo, da na osnovu toga razvijem i nekako OPG, seosko domaćinstvo, pa mi dolaze turisti i tako. Ima ideja, samo trebalo bi krenuti ostvarenje. Ali eto, čekamo i učenike pa da vidimo i njihove ideje. Vjerujem da će to biti izvrsni radovi od naših marljivih učenika. Naravno, i znamo kamo će ih poslati. Na našu već dobro poznatu adresu, skola na Trecem, brojka 4@hrt.hr. Dakako, ukoliko ste nešto propustili, pogledajte nas na HRT i aplikaciji ili na našem YouTube kanalu. Vidimo se sutra. U isto vrijeme, na istom mjestu. Bog!